Mogu jako to pojeti. Dobro, evo šalo malo. Prije svega, evo sve skupa ovdje pozdravljam, evo, naravno, gradonačelnika grada Bjelovara, župana Bjelovarsko-bilogorske županije, gospodina Marušića, gospodina Prišćana, predsjednika Županijskog nogometnog saveza, sve vas ovdje prisutne. I evo, oduševljen sam prije svega svojim terenom i svim stvarima što je malo prije, da se ne bi ponavljali, rekao gradonačelnik Hreba, kojeg ja iznimno cijenim i kao čovjeka i sada gradonačelnika, i evo dugi niz godina se i poznajemo. I ono što sam ja naglašavao i prije nekako mog dolaska na mjesto predsjednika nogometnog saveza je da ću raditi na tome da poboljšavamo suradnju sa lokalnim čelnicima, neovisno koje su oni političke opcije. Nama je interes razvoj infrastrukture po gradovima i općinama. Teško je naći ljude, ulagače, pojedince koji žele ulagati u sportu, nogomet, u infrastrukturu, evo, kao što imamo i u Mladosti, u Štralovima i u nekim drugim sredinama. I mislim da tim ljudima treba dati poticaja. Drago mi je ovo što je gradonačelnik rekao za ova sva sredstva koja su do sad izdvojena i koja će izdvojiti u budućnosti. Sigurno da ćemo mi kao Nogometni savez uvijek podržavati to. Ono što treba znati da ono što Hrvatski nogometni savez pomaže i daje iz svojih sredstava. Nismo na proračunu negdje dobijamo neka velika znatna sredstva. Mogu reći da dobijemo negdje cirka oko 1.600.000 kuna. A sad gledajte sve naše investicije gdje Hrvatski nogometni savez pomaže u infrastrukturi, koliko je to, mi živimo od naših rezultata. Ono što je nama sigurno prioritet je odlazak na svjetsko prvenstvo. Ali evo, i ove godine smo, kad je u pitanju Bjelovarsko-bilogorska županija, izdvojili 1.100.000 kuna kad je u pitanju infrastruktura. Ono što mi kao Nacionalni nogometni savez radimo sa županijskim nogometnim savezima. Županijski nogometni savezi su ti koji će raspodijeliti sredstva po klubovima. Naravno, ovdje ih ima preko 60 klubova kad je u pitanju Bjelovarsko-bilogorska županija. I naravno da ćemo uvijek biti tu da pomognemo. Ovo je uistinu jedno za pohvalu. Ovo što je napravio grad Bjelovar i svi vi ljudi, naravno na čelu sa gradonačelnikom, je ono što uistinu treba promovirati, podržati. Evo, nije slučajno ni reprezentacija Hrvatske ovdje bila, tako da se ja nadam i u budućnosti kad se sve napravi da ćemo raditi i kampove i utakmice i mlađih uzrasta, naravno po mogućnosti i vrsta 21, to jest reprezentacija u 21, ali i ja reprezentacija. To je što se tiče Hrvatskog nogometnog saveza, da ne bi ispalo, evo, mi dođemo pa samo tako dajemo nešto. Mi radimo kroz Županijski nogometni savez, imali smo sastanke i sa predstavnicima Mladosti i Ždralovo. Ja se duboko nadam da će se realizirati i sam njihov projekt, što je nama interes, i mi cijelo vrijeme potičemo da se to napravi, jer vlasnici svih tih objekata su biti gradovi i općine, i bez njih definitivno klub po klub sam ne može ništa napraviti, naravno ni mi sam. Kad gledate sam Hrvatski nogometni savez. Može pitanje? Može. Vaš prethodnik, gospodin Šutker, je na ovom istom mjestu obećao da će savez pomoći izgradnju oba stadiona. Konkretno su iznosi od 1.000.000 kuna za ovaj ovdje stadion i nešto malo manje iznos za stadion u Ždravljom. Stoji li to obećanje i dalje? Je li se već nešto konkretno radilo, ako je obećanje na snazi? I ako koliko nije, kad možemo očekivati nešto? Dobro, prije svega nisam nikome ništa obećao, rekli ste da to moj prethodnik napravio. Ja mogu samo reći ono što sam malo prije samo ponoviti, da smo mi 1.100.000 kuna dali Bjelovarsko-bilogorskom savezu kad je u pitanju ulaganja samo infrastrukturu, i uvijek ćemo poticati takve projekte. Znači, ne možemo očekivati te novce. Evo, upravo smo prije par mjeseci dali 1.100.000 kuna. Mislim, to nije podrška svemu ovome, a i prije nego što se uopće krenulo tu gradnju smo imali sastanak sa gradonačelnikom i sa predsjednikom Županijskog saveza i dali smo sredstva kad je to u pitanju. To sam rekao i na samom sastanku s predsjednicima Ždralova. Ono što mi u budućnosti, naravno, ako Bog da se kvalificiramo u Katar, jer mi živimo od toga, od svojih rezultata, nemamo to da ćemo se sreći za dan da neko dođe i kaže imate godišnje 100 miliona, pa mi kažemo sad izdvajamo 20 miliona za infrastrukturu. Tako da, mislim, i tu treba biti imati obzira prema tome da je naš prioritet kvalificirati se, ali naravno da ćemo podržati sve ovakve projekte. Rekao sam da smo u petom mjesecu ove godine upravo dali Županijskom savezu na infrastruktura, u biti smo razgovarali u gradnju samih terena, 1.100.000 kuna, iza 100 i ima sredstva. Znači, Slavko je gazda od para. Onda ne može Slavko reći, dobro, gospodin Slavko, ajde. Ja sam? A, sam.
Od milijuna 700 na kraju, milijuna 100, ali